čuli. Pozdravljam i ovdje prisutnu konzulicu iz Kine. Pozdravljam u ime vaše provincijala, provincije Bosne Srebrene, drevne i slavne provincije, koja je nastala nadahnućem svetoga Franje, njegovog misionarskog duha, pa su došli Franjevci u Bosnu i tamo pokrstili novodošle Hrvate i preveli na katoličku vjeru. I nekada se ta provincija prosežala, što kažu, od Budima pa do Crnog mora. Od nje su se odvojile mnoge poslije provincije, a i danas u našoj provinciji ima toliki broj svećenika da se brojimo među najbrojnije provincije na svijetu. Pa u ime vas pozdravljam ovdje provincijala i želim dobrodošlicu u ovu našu zajednicu Volokom. Pred vama je mnogo poštovani zajednica vjernika, ne tako velika kao što je Sidney, Melbourne i drugi gradovi, ali je složna i iz vjere koji su donijeli uselivši u ovu prostranu Australiju, sagradili su svojim rukama ovu crkvu, evo u zadnje vrijeme uljepšali i ovim novim vodom, zahvaljujući pokojnom Andreju, donatorima i darovima prisutnih vjernika. Oni nadalje žele da se u ovoj crkvi okupljaju, da Boga slavi na onaj način kako su ga slavili po našim župama po Bosni, pjevajući naše pjesme, šireći hrvatski jezik i kulturu i sve ono što nas čini vrijednim narodom vrijednog poštovanja. Ova zajednica vam želi dobrodošlicu, ova zajednica će pratiti vas na putu vašem u odgovorne dužnosti svojim molitvama, a vi u ime Božje molite, dajete s nama i molite za nas, mi ćemo moliti za